samo ravno prema kameru. Stvarno, s ovim ustane zadešan oružene snage, znate da su prvo prodavljena sa građanima, sa svim onim institucijama koje pruža potporu od nesreda od tog samog trenutka događaja potresa, pri čemu je više od 1100 vojnika do sada sudjelovalo u celom tom jednom, rekao, procesu. Taj proces je prije svega započeo sa angažmanom vojske koja je radila na stabilizaciji sustava, prohodnosti cesta i uklanjanju onih opasnih dijelova građevine i građevinskog materijala koji se našao na putu da bi ostale institucije mogle ući slobodno u središta gradove, pojedine dijelove ostalih manjih mjesta u Sisačko-moslavačkoj županiji. Tu istu večer Hrvatska vojska je primila 380 civila u svoju vojarnu i dan danas skrbi o 400 ljudi koji povremeno odlaze, dolaze iz vojarne, najčešće ljudi preko dana odlaze u svojim kućama ali su na večer tamo na spavanju. Isto tako, kroz taj prvu noć su kroz dronove i besposadne letilice pokušavali i obilazili teren termovizijom, pokušavajući tražiti ljude, ono su nesmišljene koji još ostali u tim kućama, zajedno su radili sa Gorskom službom spašavanja, koji smo također uz pomoć pet helikoptera prebacivali s jedne na drugu stranu Republike Hrvatske, kako bi u tom trenutku osigurali što veći broj ljudi koji su sudjelovali u spašavanju. Također, znači Hrvatska vojska se stavlja na raspolaganje stožer. Mi smo imenovali, odnosno imenovat ćemo jednu osobu ispred ministarstva i još jednu osobu ispred oružanih snaga koje su dobro upoznate s operativom i u tom trenutku vojska će izlaziti na teren kao što do sada izlazila. Međutim, imate sada jedne specifične situacije. Ljudi očekuju recimo jednu reakciju, primjerice. Reakcija, želim da uklonite ovu građevinu. Međutim, za tu građevinu netko treba izdati rješenje o uklanjanju. Ne možete samo tako zabiti se prozorom, nekakvom mehanizacijom, reći to je to. Vojska je uklonila ono što je nužno da ne ugrozi živote drugih građana. Međutim, sada s pomoć ovakvog jednog stožera vi ćete puno prije možda dobiti rješenja za uklanjanje. Isto tako dobit ćete rješenje gdje se taj deponij, odnosno gdje je taj deponij, odnosno otpad građevinski odvozi. Ako već radite pristup nečijem dvorištu, nečijoj kući, zbog nečega, onda neko je napravio isto rješenje zašto je taj pristup napravljen. Možete li reći kako je stanje u robnim zalihama i zašto nije bilo više kontejnera koji bi se mogli uputiti prema potresom razočenim područjima? Dakle, prije svega ću naglasiti činjenicu da su Hrvatsku ove godine pogodile tri katastrofe. Jedno je potres u Zagrebu, paralelno s tim COVID koji traje u ovom trenutku i u konačnici potres, ovaj veliki potres na području Sisačko-moslavačke županije. Ravnateljstvo za robne zalihe u Republici Hrvatskoj raspolaže sa 298 kontejnera. Tih 298 kontejnera su od 3. mjeseca ove godine raspoređeni po cijeloj Hrvatskoj. Od tih 298, 201 je u uporabi pri bolnicama, odnosno domovima zdravlja za potrebe testiranja od COVID-a. 76 kontejnera koji su bili u okviru robnih zaliha dodijeljeni su na području grada Zagreba i Zagrebačke županije vis-a-vis potresa koji se dogodio na proljeće ove godine i ostatak, dakle cjelokupna rezerva koja je ostala 21 kontejnera upotrijebljena je na području Petrinje, odnosno Sisačko-moslavačke županije u proteklim danima. 22. prošlog mjeseca, 22.12. ravnateljstvo za robne zalihe, dakle nešto prije potresa, pokrenula je nabavku dodatne količine kontejnera i tih 41 kontejner će do kraja ovog tjedna biti na području Sisačko-moslavačke županije. Ja bih samo želio podsjetiti da sa ovih 300 nešto kontejnera u nekim normalnim okolnostima svaka zemlja zapravo zatvara svoje potrebe, međutim još jednom ću naglasiti činjenicu da su Republiku Hrvatsku za razliku od svih drugih zemalja ove godine pogodile tri katastrofe. Možete očekivati odluke koje će biti donesene u tom smjeru da se stanje na terenu dodatno pojača, odnosno prisutnost na terenu dodatno pojača i u tom kontekstu da se iskorači, kao što ste i čuli sami, kroz imenovanje gospodina Medveda, potpredsjednika Vlade za koordinatora tih aktivnosti. Još jednom ću naglasiti činjenicu da izvanredne okolnosti koje su nam se dogodile tijekom ove godine, govorimo o tri takva momenta, posljednjih 30 godina se nikad nisu dogodili. Po
ponedeljak, čuli smo od premijera prošli tjedan koji je na neki način dao rok da se stručnjaci odrede hoće li obnova Sisačko-moslavačke županije biti uklopljena u postojeći zakon o obnovi Zagreba i okolice ili će ići zasebno, pa evo kako su mjesto? Odgovor je vrlo jednostavan, uredba je u završnoj fazi pripreme, ona će na sjednicu vlade, siguran sam, doći u četvrtak. Dakle, to neće biti izmjene i dopune zakona, to će biti uredba sa zakonskom snagom koja će proširiti opseg i ingerenciju na potresom postradalo područje, a tim ljudi koji je radio zakon paralelno tome pristupa jednom puno većem zahvatu unutar zakonodavnog okvira, jer ćemo sprem ovoga što nam se dogodilo u Sisačko-moslavačkoj županiji morati mijenjati i podzakonski. Dobro, a što će ta uredba konkretno onda regulirati? Dati će ingerenciju da zakonodavni okvir obuhvati i Karlovačku i Sisačko-moslavačku županiju. Predmetni program mjera daće okvir i mogućnost da se interventno bez bilo kakvih ili bez bilo kakvog gubljenja vremena podnose zahtjevi i definiraju odluke onima koji će imati pravo na obnovu. I ono što je u ovom trenutku najbitnije, daće mogućnost reguliranja plaćanja privremenog smještaja onima koji će na to imati pravo. Ali što ide na teren i centralno, odnosno vladin stožer, tako ćemo mi jedan dio ministarstva dislocirati da li u Sisak ili u Petrinju, to ćemo odlučiti tokom dana i na samom terenu u neposrednom kontaktu s ljudima vidjeti pa uz pomoć i javnih bilježnika tko želi svoj prostor na kojemu je porušena kuća napustiti, a tko baš isključivo želi da mu se na tom lokalitetu radi zamjenski objekt. Jeste si dali možda neke rokove kada biste donijeli takav izmijenjeni zakon i kad bi počela tamo obnova? Dakle, mi ćemo uredbom zakon promijeniti već u četvrtak. Do kada će biti konačna forma zakona gotova, ne mogu puno za razmišljati, stvar mora ići promptno, ali ono što je sigurno, mi bez ikakvog problema javno, a to su škole, bolnice i javni servisi, možemo uklopiti u postojeći zakon i tri javna poziva koja su spremna nakon četvrtka, dakle daćemo mogućnost i zakonodavni okvir da se i Sisačko-moslavačka i Karlovačka županija uključe u istu metodologiju ugovaranja radova na sanaciji škola, bolnica i drugih javnih ustanova. Vidjeli smo da to izazdravlje župana Žinića kojem u životopisu stoji da je bio od 95. do 2000. glavni inženjer za obnovu. Dakle, kao i gospodin Žinić, tako i mnogi drugi ljudi i akteri tadašnje obnove, sjećemo s njima za stol, ali ono što je evidentno, Središnji državni ured za obnovu ima sve te vjerodostojne podatke. I zato zazivati bilo kakvu ili bilo čiju odgovornost u ovom trenutku je bespredmetno, do trenutka dok ne budemo 100% sigurni što se događalo